Srbijanska vlada predlaže monumentalnu obnovu od 190 milijuna eura za kultni beogradski stadion Rajko Mitić, s ciljem podizanja njegovog statusa u europskom nogometu i nastavka njegovog naslijeđa domaćinstva povijesnih nogometnih trenutaka. Stadion Rajko Mitić, kolokvijalno poznat kao Marakana, višenamjenski je stadion u Beogradu i domaći je teren Crvene zvezde Beograd od 1963. godine. Smješten je u općini Dedinje, Savski Venac, stadion je preimenovan u prosincu 2014. u čast bivšeg igrača i legende kluba Rajka Mitića. Izvorno poznat kao stadion Crvene zvezde, ima kapacitet od 53.000 sjedećih mjesta, što ga čini najvećim stadionom u Srbiji po kapacitetu. Stadion Rajko Mitić bio je pozornica brojnih nezaboravnih nogometnih događaja. Među najvećim događajima je finale Europskog kupa 1973. godine. Stadion je također svjedočio rekordnoj posjećenosti tijekom godina. Dana 23. travnja 1975. tijekom domaće polufinalne utakmice Kupa pobjednika kupova protiv mađarskog Ferencvarosa, stadion je imao službenu nazočnost od 96.000 gledatelja. Ipak, vjeruje se da je stadion bio ispunjen do najvećeg dopuštenog kapaciteta u to vrijeme, koji je iznosio 110.000. Još jedan značajan trenutak u povijesti stadiona bio je Ajaxov poraz od Juventusa rezultatom 1:0, koji je privukao impresivnu publiku od 91.564 gledatelja. Navijači su hrlili vidjeti tadašnje europske nogometne legende kao što su Kroj, Fabio Capello, Jose Altafini i ostali. Još nije poznato hoće li se za Crvenu zvezdu graditi novi stadion ili će se vršiti rekonstrukcija postojećeg stadiona. Prema posljednjim informacijama, najrealnija opcija je rekonstrukcija postojećeg objekta. Sinjuz izvijestio je da srbijanska vlada predlaže parlamentu prijedlog zakona, tražeći dopuštenje za osiguranje zajma od 190 milijuna eura za infrastrukturna poboljšanja na glavnom beogradskom stadionskom kompleksu. Financijske institucije koje se spominju u predloženom zakonu su Banka Poštanska štedionica i Unicredit Bank. Kao što je detaljno navedeno u prijedlogu zakona prikazanom na službenoj internetskoj platformi parlamenta, kamatni uvjeti strukturirani su na 3,30% uz fluktuirajuću komponentu vezanu za šestomjesečni Belibor. Očekuje se da će kamate biti podmirene svake dvije godine. Dodatno, uvjeti zaduživanja uključuju dvogodišnji poček nakon kojeg slijedi devetogodišnji rok otplate. Lokalni izvori vijesti istaknuli su da je širi cilj srbijanske vlade usmjeriti 350 milijuna eura u izgradnju stadiona s kapacitetom od 60.000 gledatelja. Odgovornosti za izgradnju ovog golemog projekta povjerene su tvrtki Power China, renomiranoj kineskoj građevinskoj tvrtki. Procijenjeno je da bi izgradnja trajala 3 do 4 godine i u tom periodu Crvena zvezda bi najvjerovatnije igrala van Beograda.